Danas smo na Vijeću usvojili nekoliko jako važnih dokumenata za građane općine Travnik. Mogu reći da je najvažniji i da sam najzadovoljniji sa usvojenom varijantnom rješenjem položaja petlje brze ceste u Nević polju. To je jedan od dokumenata koji se jako dugo pripremao, usaglašavao i sa projektantima i sa svim elementima, građanima i politikama. Zatim su usvojene dvije tačke dnevnog reda, dakle odluka o upravljanju i gazdovanju sistema, održavanju sistema otpadnih voda, zatim o gazdovanju i održavanju mjesnih vodovoda, bunara i česmi. To su dvije odluke koje će mnogome unaprijediti rad mjesnih vodovodnih odbora. Zatim će regulisati pravila ponašanja i olakšat će njima puno rad. Na terenu su doživjeli zaista punu podršku kroz javne rasprave i ovo su dvije odluke, dakle, koje se tiču odvodnje otpadnih voda i gazdovanje mjesnim vodovodima, česmama, bunarima. Odluke koje će regulisati mnogo problema, odnosno rješavanje mnogo situacija koje na terenu imamo, a u okviru zakonskih obaveza su usaglašene i donesene i radile su i tri službe zajedno. Zatim je ovdje jedna od interesantnih odluka za građane općine Travnik, ali čini mi se da se najviše tiče onih koji pohađaju srednju školu, jer se radi o rekonstrukciji dijela ulice Školska ispred Katoličkog školskog centra, zatim dvorišta igrališta i ispred muzičke škole. Naime, vlasnik, znamo svi da je prošle godine u sudskom procesu vraćena Vrbosanskoj nadbiskupi kompletna imovina koja obuhvata zgradu Katoličkog školstva Vrbosanske nadbiskupije sa pripadajućim dvorištem i da se sad gimnazija tamo nalazi kao podstanar, jel, i za što ministarstvo obrazovanja Srbijskog kantona plaća kiriju, ali u rekonstrukciji ograde koja se trenutno postavlja smo uspjeli da dogovorimo da sa ravnateljem Željkom Marićem, normalno u saglasnost Vrbosanske nadbiskupije, da se ograda pomakne 1,70 m unutrašnje od njihove parcele, koja onda zajedno sa trotuarom, sa ivičnjakom koji je nekih 20 cm, nosi skoro 2 metra, imat ćemo trotuar na tom dijelu gdje ga nikad nismo imali. Time ćemo zaista omogućiti mnogo sigurnije kretanje učenika, pješaka, šetača koji koriste tu ulicu jako puno uz vodotok rijeke Lašve. Dobit ćemo i lijepi drvored sa ugrasnim drvećem, urbanim drvećem kao što je ispred centralnog trga i ovdje u Donjoj Mahali. Zatim ćemo uraditi tu na onom jednom širem dijelu tog poteza, ćemo uraditi i odmorište sa klupama, sa parkingom za bicikle i naša ideja zajedno sa ravnateljem da jedna komisija koju smo već imenovali otprilike tu postavi neki od simbola koji označavaju istorije Travnika, pa evo priča je bila o Vezirovom slonu, recimo kipa Vezirovog slona ili nešto drugo. Dakle, to će odrediti komisija. Ono što je također dogovoreno jeste da se takav potez trotoara nastavi i ispred muzičke škole. Tu će, pošto Vrbosanska nadbiskupija, odnosno Katolički školski centar, pravi od svojih sredstava ogradu, ovdje ćemo zajedno sa Pravoslavnom crkvom i muzičkom školom uz investiranje općine uraditi nastavak ograde oko muzičke škole i dobit ćemo jednu lijepu cjelinu sa jednim lijepim šetalištem, drvoredom na tom dijelu i dobit ćemo iscrtane dvije biciklističke staze na kolovozu, što je dio čitavog projekta koji smo radili zajedno sa Leipzigom, a radimo u okviru projekta 17 ciljeva održivog razvoja Ujedinjenih nacija. Održiva mobilnost je jedan od podciljeva koji smo se u saradnji sa Leipzigom koncentrisali da radimo i ovo je jedna od trasa koja će u općini Travnik omogućiti da biciklisti recimo od Trabovca pa sve gore do
turbete ne moraju sići na neku magistra, na neku cestu koja gdje nema obilježena biciklistička staza. Dakle, to ovo sve što radimo, radimo etapama, trenutno radimo biciklističku i pješačku stazu gore na Luci, to su građani već vjerovatno vidjeli. U okviru tog projekta ćemo raditi rekonstrukciju ulice Miljanac. U toku su radovi na rekonstrukciji ulice Malta Ciglana, napreduju jako dobro. Završeni su dio radova u ulici Tvornica mašina, raskrsnica dole u Dovocu. Nastavljamo dalje dole prema stadionu, od Ciglane prema stadionu sa sredstvima koja su nam preostala iz kreditnih sredstava, a odnosi se na ova dva projekta. Otvorili smo procese i izabrani su izvođači, dakle ponovljenom tenderu nakon raskinutog ugovora su izabrani izvođači za put Turbe Karaula i za put Bijelo Vuče Pulac. Radi se radovi i u Novoj Biloj, u toku je tenderska procedura za izradu kanalizacionog kolektora u Putićevu. Radovi u Eriha Brandisa nam je jako bitno, je u ulici sa obraćajnicu zapeli zbog, čini mi se, a sutra imamo sastanak sa izvođačem, nadzorom i službom koja prati realizaciju ovog projekta. Čini mi se da su zapeli i vidjet ćemo sutra da li ćemo nastaviti saradnju sa izabranim izvođačem ili ćemo ići u raskidanje ovog ugovora. Već mjeseci 20 dana nije uradio ništa na ovom polju i mislim da ima dosta elemenata oko razgovora, oko raskidanja, ali to ćemo vidjeti sutra. S obzirom na to da je dobio pismeni zahtjev što sve treba da uradi, ukoliko sutra ne bude mogao to da ispuni, vidjet ćemo dalje u dogovoru sa nadzorom i ostalim šta ćemo raditi s tim. To je nama jako važan projekat, kolektor koji treba da ide od suda do Trabovca, rekonstrukcija kompletne ulice od suda do Trabovca u fazama i previše nam je važan projekat da bi se sa njim mogli igrati. Pri kraju je i projekat, dio projekta, prva faza projekta uređenja, odnosno druga faza projekta uređenja Donje Mahale, gdje smo pri kraju sa izgradnjom zelenih površina i završili smo ove pješačke staze. Uradili smo i dva igrališta uz pomoć Inteze Paolo Banke, koja je učestvovala u sufinansiranju jednog od igrališta. Ono što će ostati za sljedeću fazu, to je uređenje parking prostora, pošto je velika površina. Tu smo se odlučili da ne radimo sve u asfaltu, nego da dio na kojem se parkiraju vozila bude u betonskoj galanteriji kroz koju raste trava, a samo saobraćajnica u parking da bude asfaltirana iz više razloga, a najvažnije je taj što velika površina asfalta isijava jako mnogo toplote u toku ljetnih mjeseci i onda bi tamo u tom dijelu bilo zaista paklono. Uradili smo dosta zelenih površina na tom dijelu, nadomjestili one nekadašnje betonske konstrukcije i tako dalje. I evo, mislim da je ono jedna ulica koja će u narednom periodu biti jedna od ljepših saobraćajnica i ulica u gradu. Danas je održana 28. redovita sjednica općinskog vijeća Travnik. Na dnevnom redu bilo je 14 točaka. One koje bih ja izdvojila kao najzanimljivije točke jesu svakako da je općinsko vijeće dalo suglasnost na dio brze ceste Lašva-Nević-Polje-Jajce, to jest priključak u Nević-Polju. Sljedeća točka koja je jako bila zanimljiva, to jest operativni program zimskog održavanja cesta. Zadnji put odluka koja je bila na vijeću jeste iz 2009. godine. Evo, danas je vijeće usvojilo tu odluku. One promjene koje se dogodile u ovoj odluci u odnosu na odluku iz 2009. godine jeste da uz
prvi i drugi prioritet održavanja zimskog održavanja jeste treći prioritet, to jest da će se gorivo davati mjesnim zajednicama kako bi se održavali lokalne, to jest dionice koje se nalaze u trećem prioritetu. Također vijeće je razmatralo i prijedlog nacrta ugovora vezano za uređenje ulice Školska, gdje nam je služba prezentirala radove koji će se izvesti na toj ulici. Svakako ćemo znači raditi tu šetnicu, biciklističku stazu, bit će urađene klupe, parkinci za bicikla i ta ulica će biti znači jednosmjerna. Ono što želim također istaknuti kao jednu aktivnost koja je svakako vrijedna hvale jeste da sam pokrenula inicijativu vezano za projekat koji je pokrenio naš nogometni klub Travnik, jedan navijač, jedna stolica, evo gdje su moji kolege vijećnici prihvatili tu inicijativu i gdje će se općinsko vijeće odazvati i podržati taj projekat pokrenut od strane nogometnog kluba Travnik, gdje stvarno želimo znači pomoći nogometnom klubu Travnik i našoj djeci koja treniraju u tome klubu.